Dino Petrić opet i iznova, svaki gol što ga zabije za Varaždin kao da je pucanj startnog pištolja za novu kakofoniju rasprave, polemike, prizivanja. Zašto je Petrić u Varaždinu, a ne u Hajduku? Zar ne bi dobro došao Bijelima da dade ruke Krovinoviću u viznom redu? Priča se možda čini jalova, jer već smo je ispisali i u nedavnoj rundi eksplozije Tekićeva talenta, ali dok god je Tekić raspoložen. Neće biti tako lako, pripremali se veliki povratak. Poruka je poslana Nikoličiusu, a Tekić je sve podržao. Tonio Tekić je dijete Hajduka. U Varaždinu je postao zvijezda HNL-a, no i dalje sanjao povratku na Poljud. Tekić dominira u dresu Varaždina, izgleda nezaustavljivo, no i dalje živi samo jedan san, a to je povratak i nova prilika u Hajduku. Igrač Varaždina zabio je protiv Osijeka gol sezone, a na tome su mu čestitali i brojni navijači Hajduka na Instagramu. Nikoličius, morate ga vratiti u zimskom prijelaznom roku. Na zimu mora biti u Hajdukovom dresu, napisali su navijači Hajduka, a Tekić je sve njihove poruke podijelio na svojem profilu na Instagramu i poslao jasnu poruku vrhu Hajduka. Tekić više nije na posudbi iz Hajduka, o njegovom transferu odlučuje Varaždin. Ovakve igre sigurno prate i platežno moćni klubovi od Hajduka, ponuda sigurno neće nedostajati, no možda ponovno presudi ljubav prema bijeloj boji. Tonio je za prvu momčad Hajduka upisao 37 nastupa. Na Poljudu je to bila druga priča. Dobivao je u prosjeku pola sata po utakmici, a u Varaždinu je glavni igrač kluba. Što vi mislite o njemu kao igraču i postoji li mogućnost povratka u Hajduk? Napišite vaše mišljenje u komentarima i ostavite like i subscribe.